Dobro večer, ja sam Ivan Budinski, zaposlenik udruge BIOM. Večeras ću vam održati predavanje o vrstama koje su značajne za zimsko prebrojavanje ptica, ali samim tim ćete dobiti malo bolji uvid o vrstama koje se zimi mogu vidjeti u Hrvatskoj. Puno njih se zimi uopće ne može vidjeti, se ljeti ne može uopće vidjeti u Hrvatskoj, to su za nas tipične zimske ptice. Za one koji ne znaju, taj IVC je zimsko prebrojavanje ptica koje se jedno internacionalno događanje koje se tradicionalno već duži niz godina odvija u siječnju. Ciljani termin je vikend najbliži sredini siječnja, najbliži 15. siječnja, tako da nije svake godine u isti datum, ali ona u nekoliko dana razmaka. To je aktivnost koja se u Hrvatskoj sve intenzivnije provodi. Za tu aktivnost je zaduženo Hrvatsko društvo za zaštitu ptica iz prirode koje je bazirano u Osijeku, također naša partnerska udruga s kojima radimo dosta zajedničkih projekata. Ono po čemu je to zimsko prebrojavanje ptica karakteristično je to da se ne broje sve vrste ptica, već da je samo jedan dio cjelokupne ornitofaune se broji. Uglavnom su to ptice vodenih staništa na način ovako. Dakle, koje vrste bilježimo? Bilježimo sve vrste ptica porodica koje su vezane za vlažna staništa. Takva jedna podjela je zbog toga izbacila neke vrste koje su inače na vlažnim staništima, ali većina vrsta u toj porodici nije na vlažnim staništima, pa se zbog toga ta vrsta ne broji. Ili obrnuto, trebali bi bilježiti vrste koje inače nisu vrste vodenih staništa, ali u toj porodici je većina vrsta vodenih staništa, pa onda zbog toga bilježimo. Takav recimo primjer takve vrste i recimo vodomar, koja je tipična ptica vodenih staništa, ali u cijeloj toj velikoj porodici, to je jako velika porodica ako računamo da većina pripadnika te porodice su tropske vrste, nisu vezane uz vodu i zbog toga vodomara u biti ne brojimo kao pticu vodenih staništa. To je samo jedan primjer. U svakom slučaju, ovdje su hrvatski nazivi vrsta, odnosno skupina koje mi bilježimo, to su pljenori, ronci, vranci ili narodi često poznati kao kormorani, čaplje, rode, patke, guske, labudovi, volimo ždrala, lisku, mlakušu, kokošice, čurline, galebove i čigre. Vrste koje ne brojimo su u prvom redu pjevice. Znate da je kod nas većina ptica su u biti pjevice ili vrapčarke, njih ne brojimo. Ne brojimo isto tako ptice grabljivice, ne brojimo sove, ne brojimo recimo tog vodomara baš kao primjer ptice koju ćemo viđati uz vodu i zimi, ali ga ne brojimo. Ne brojimo razne kokoške, ne brojimo recimo djetliće, ne brojimo čiope, taj popis je dosta širi. Ali za sve to lako pretpostaviti, većinu tih vrsta niti ne viđamo zimi ili ih ne viđamo nikad uz vodena staništa. Ovdje vidite jedan samo prenesen tekst sa originalne definicije koja je jako dugačka, koje ptice brojimo, naravno nema smisla da ovo sve pratimo, to je samo da malo vidite uvid, jer je tu puno porodica tropskih koje uopće ne dolaze, nisu prisutni u Hrvatskoj. Još bih naveo jednu prije nego što počnemo sa vrstama, jednu malu razliku u načinu kako se vrste ponašaju na vodenim staništima, odnosno na staništima uz vodu, kako ih koriste. Znači, mi kad dođemo na nekakav ribnjak, jezero, baru, uvijek imamo ptice koje će plivati na toj vodenoj površini. Znači, ptice koje mogu plivati, to i čine. Postoji ptice koje, poput čaplji i rodi, koji će se hraniti u plitkoj vodi. One ne mogu plivati, iako u principu čaplje mogu plivati, ali to je stvarno ako su prisiljene. I to su ptice koje su na vodu prilagođene sa dugačkim nogama. Njih ćemo uvijek viđati ili na pličnim vodinim površama ili uz rub same vode. Postoje vrste koje su vezane za vodena staništa, a uopće ne mogu plivati. To su, na primjer, većinom čurlini koje se uvijek hrane na rubu vodene površine, na nekakve, nazovimo, možemo to slobodno nazvati, plažama. I postoje vrste koje se uvijek zadržavaju u gustoj močvarnoj vegetaciji. Isto mogu plivati, ali to jako rijetko rade, ili samo u kratkim intervalima kad preplivaju nekakav uski kanal kroz trsku ili tako nekakvu kratku prepreku, mada još češće prelete. Upravo te razlike u ponašanju su nam bitne za shvatiti na koji način sve moramo pregledavati neku
vodenu površinu, neko vlažno stanište da bi mogli sve te vrste pronaći. Nećemo samo pregledavati vrste koje plivaju na sredini vodenog tijela, već ćemo i detaljno pregledavati rub tršćaka, odnosno rub vrba ili odnosno rub vodene površine za vrste koje se skrivaju tu u hrani, kao recimo mlakuša ili kokošica. Ili ćemo isto tako pregledavati uvijek te plitke položene obale koje na prvi pogled mogu izgledati prazne, naročito zimi, jer je većina čulina zimi nekakve sive, neugledne boje, a onda pomalo možemo vidjeti na tim prostranstvima kao velikim muljevitim, pjeskovitim plažama, možemo vidjeti dosta sitne ptice koje tamo točkaraju i hrane se. Naravno, ključevi da bi za prepoznavanje ptica, nešto što ste već puno puta vidjeli, mislim da u ovoj grupi manje više svi znaju kako izgledaju ključevi za ptice. Naravno, postoji, trenutno se u Hrvatskoj uglavnom koriste ova dva ključa, engleski kojeg mi zovemo crni Collins i prijevod jednog starog engleskog ključa koji je sad već odavno postoji na hrvatskom jeziku, kojeg ovako kolokvijalno nazivamo bijeli Collins. Bijeli Collins je puno bolji za početnike jer puno bolje nam govori o statusu tih vrsta u Hrvatskoj, hrvatsko ime, ali vrlo, ako ste stvarno zainteresirani, vrlo brzo ga prerastete, imate potrebu kupiti ovakav kvalitetniji ključ sa puno kvalitetnijim opisima i crtežima. Evo ovako izgleda. Ovo je primjer iz tog crnog Collinsa izunutra, kako to u stvarnosti izgleda. Znači imamo, na jednoj stranici imamo tekstove o vrstama, na drugoj stranici imamo skicirane, odnosno crteže tih vrsta. Vidite ove crte, tako su podijeljene tri vrste, jedna, druga, treća. I ono što je jako bitno u ključu, ono što je na samom crtežu označeno crticama, to su ti najbitniji dijelovi za determinaciju. Ne pokušavajte vidjeti na toj ptici ono što nije označeno posebno crtom ili navedeno u tekstu. To su oznake koje nisu bitne za determinaciju. Dakle, evo ga, prelazimo sad polako na vrste. Ovo je jedna dosta prepoznatljiva vrsta, mada je ovako nije šareno obojena, ali je ovakva kombinacija potpuno crnog tijela i potpuno bijelog kljuna sa velikom, koji se proširuje jednoj tvrdo bijeloj ploči na čelo. To je oznaka liske ili kako se nekad u literaturi može naći crna liska. Ta crna liska je naziv koji se u hrvatskom jeziku nije ustalio, zato što u Hrvatskoj onako postoji samo jedna liska, pa je nepotrebno označavati koja. A i u biti većina lisaka koji žive u ostatku svijeta su opet potpuno crne. Možda su malo manje, malo veće, imaju drugačiju boju nogu, ali u biti su opet crne. Tako da crna liska nema previše smisla. To je jako rasprostranjena zimovalica. Na većini vodenih površina koje ne smrzavaju. Za jakih zima skoro da nije prisutna u kontinentskoj Hrvatskoj, zato što jednostavno vodene površine zamrznu i onda se presele u Mediteran. A na mediteranskim vodenim površinama, u tome je najbolji primjer u Hrvatskoj, Vransko jezero, su uvijek prisutne u velikom broju, više desetaka tisuća pa i preko 100 000 jedinki, recimo samo na Vranskom jezeru. Ona je isto interesantna zato što se hrani, intenzivno se hrani sitnom vodenom vegetacijom. Kad ih pražljivo gledate, one kao da stalno nešto pasu s površine vode, izvlače i čupkaju i grickaju. I mogu i zaroniti, mogu se samo djelomično zagnjuriti, mogu cijele zaroniti pa izroniti nekoliko metara dalje. Ali liske uglavnom nije problem prepoznati jer stoji na otvorenom i uglavnom su velikim brojevima i ta crno-bijela kombinacija je nešto što se vidi i pri slaboj vidljivosti. Međutim, vrsta koju često ljudi brkaju za lisku je mlakuša, mada su razlike lako uočljive, naravno pri dobroj vidljivosti. Vidite da ova vrsta ima intenzivno crveno-žuti kljun, međutim, ako je imalo slabija vidljivost, to nećete vidjeti. Međutim, ove bijele oznake ispod krila i podrepak bijeli se uvijek vidi, koliko god da je slaba vidljivost, to vam je onda sigurno da nije liska. Liska nikad nema bijele oznake. Naravno, mlakuša je nešto sitnija i drugačijeg je ponašanja. Mlakuša izbjegava otvorene vodene površine, uvijek se hrani negdje uz rub vode, uz rub tršćaka ili nekakvim uskim kanalima. Mlakuša neće otplivati na sredinu jezera i tamo se hrani sa površine vode. Mogu još, ajde, možeš mi uključiti glasanje? U svakom slučaju, mlakuša je jedna od vrsta koju često možemo čuti.
nekakvim prostranim tršćacima, staništima gdje je slab pregled, gdje se one hrane u kanalima koje prolaze kroz tršćak. Da, evo, to je to. Hoćemo onda i lisku? Nećemo, ne treba nekako lisku. U redu. Mlakuše nisu tako pokretljive kao liske. One ne ovise toliko o tome koliko je zima jaka. Ona se uglavnom skoro sve prebace u Mediteran u toku zime. Tako da su u kontinentskoj Hrvatskoj jako rijetke zime. Neovisno koliko jaka zime. A u mediteranskoj Hrvatskoj su svugdje rasprostranjene. Čak i dosta malim vodenim površinama, lokvama sa malo trske ili vrba. U mediteranskoj Hrvatskoj ih imate svugdje u toku zime. Ovo je još jedna vrsta, dosta srodna ove prethodne vrste, ovim dvije prethodnim vrstama, međutim, jako se razlikuje morfološki. To je Ralus aquaticus, kokošica. Kokošica je isto jedna jako, jako rasprostranjena vrsta, međutim, jako malo se bilježi u toku zimskog prebrojavanja, zato što je u biti ne vidite, čujete. Koliko god da je njeno glasanje karakteristično, ako ga ne propoznajete, nećete zabilježiti, a u trenutku kad to glasanje naučite, počet ćete prepoznavati svugdje i vidjeti na bilo kojoj vodenoj površini sa bar malo tršćaka ili gustih vrba, ta vrsta zimuje. Jako je česta, naravno opet puno više u primorskoj Hrvatskoj nego u kontinentskoj Hrvatskoj. U primorskoj Hrvatskoj se prezimljava na staništima kao što su male lokve u Mediteranu okružene uskim slojem vrba ili nekakve potopljene vegetacije, to je sasvim dovoljno da bi jedan ralus odlučio tu zimovati i proveo tu cijelu zimu. Možemo još poslušati glasanje kokošice. Ovo posljednje glasanje koje smo čuli, koje ljudi uglavnom opisuju kao da skviči mala svinja. Više puta sam pitao ljude da mi opišu, uglavnom kao da mala svinja skviči, kao da neko muči malu svinju u trsci, to je kokošica, Ralus aquaticus. Kad prepoznate to baš skvičanje, skužit ćete da je to jako, jako česta vrsta, ali nikad naravno nećete čuti dva ralusa sa istog mjesta. Oni su zimi teritorijalni i pojedinačni, ali kad se jedan oglasi, jedan se oglasi u ovom tršćaku, možda 50 metara dalje će se oglasiti drugi, pa treći, onda ćete ih moći dobiti uvid u to koliko ih u biti puno ima. Ralus je, naravno, ptica koju jako rijetko vidite, em je mimikrične obojenosti, vidite da je prošareno smeđog obojenja, em se većinu vremena provodi duboko u trsci, eventualno ga možete vidjeti negdje uz rub trske, kako se hrani. Ovdje na fotografiji je na lešini ribe. Ralus je među ostalim dosta i mesojed i dosta dolazi na lešine ptica ili, na primjer, zanimljivo, kod prestanovanja ptica morate biti dosta oprezni jer se pojedine kokošice znaju naučiti da kradu ptice iz mreže i ubijaju ih i jedu. Dosta neobično za pticu ovako koja izgleda kao mala kokoš sa dugačkim kljunom. Naša najčešća patka koja je brojnija nego sve druge vrste pataka zajedno, barem u Hrvatskoj, mada je u cijeloj sjevernoj zemlji na poluci, Anas platenihos, divlja patka ili, kako je lovačka terminologija naziva, patka gluhara.
jako je prepoznatljiva. Ženka je kao i kod većine pataka smeđeg mimikričnog obojenja, samo sa plavim ogledalima na krilima. Mužjak je znatno šareniji, sivo kestenjaste boje, sa sjajno zelenom glavom, bijelom ogrlicom i ono što je interesantno kod patke gluhare, što se uglavnom previdi, mada je dosta interesantno, su srpasta pera u repu kod mužjaka. To je, recimo, kod lovaca je to, se ta pera smatraju trofejem, onako, dosta su zanimljiva ta srpasta pera i možete ih prepoznati kod mužjaka u raznim fazama mitaranja, takva pera uvijek zadrži. Domaća patka je predak jedne domaća patka je nastala od divlje patke gluhare, barem jedna vrsta, još jedna vrsta o kojoj ćemo kasnije pričati. I onda ta domaća patka se pojavlja u raznim oblicima, od potpuno bijelih do onih koji su morfološki identične pravoj divlje patki i naravno svim onim oblicima između. Domaće patke su uglavnom veće i zdepastije, deblje od divljih, ali zna ih biti jako teško razlikovati, jako često se hrane zajedno. Znači osoba koja drži patke negdje na selu pa ih hrani na vodi, tom ja to se mogu priključiti divlje patke i zajedno se hraniti. To zna biti problem kod zimskog prebrojavanja, jer možete, znate, biti nesigurni da li su to stvarno divlje patke ili su to domaće patke ili nečije patke. Čak je u zadnje vrijeme postalo popularno da lokalne zajednice kupe divlje patke, na primjer iz fazanerija, i onda ih puste u gradski park ili odnosno negdje naravno gdje ima vodene površine na rijeku u zgradi i onda tamo imate jato nekoliko desetaka divljih pataka koji su po ponašanju jako pitome. I budući da ne odlaze iz naselja, nisu ni ugrožene lovom ni slično i tamo znaju tako živjeti i razmnožavati se godinama. Onda vam to postane problem u prebrojavanju, ne znate ćete to nazvati divljim pticama ili ne. Naravno to je jako teško je povući granicu, naravno što će veliki dio tih ptica opet odići u divlju prirodu ili njihovi mladunci. Tako da u principu prava granica kod takvih vrsta koje su i udomaćane i postoje u prirodi, niti ne postoji. Ovo je jedna puno rjeđa patka, prisutna je praktično u cijeloj Hrvatskoj u toku cijele godine, ali se svejedno jako rijetko viđa, brojevi su mali, uglavnom bude primješana u mješovitim jatima drugih pataka, jako rijetko se vidi više od možda desetak jedinki zajedno. Možemo je vidjeti bilo gdje, osim na morskoj površini. Uvijek se drži na slanoj vodi, eventualno u bočatim lagunama, isto tako. Ali u principu je možemo vidjeti bilo gdje, ali ćemo je vidjeti samo negdje gdje su veće brojnosti drugih vrsta pataka, pa uvijek po koja od njih. Zove se patka lastarka zbog njenog jako dugačkog repa. Mužak ima jako dugački rep, ali ženka također ima duži rep, duži nego ostale vrste pataka. Ovo je još jedna patka, patka zviždara, koja je dobila svoje ime zbog glasanja sličnog zviždanju. Većina naših pataka se glasanjem koje možemo pisati kao nekakvo kreketanje, grublje, nježnije i muzikalnije, ali u principu je to nekako grubo glasanje. Ova patka se glasa dosta visokim glasnim zviždukom. Vidite opet kod ove patke, kao i kod skoro svih vrsta pataka, mužjak je izraženije obojen od ženke, ženka je mimikrično odbojena. Obično ljudi kada počnu promatrati ptice, onda prvo nauče mužjake pataka, a ženke pataka im još dugo ostanu enigma i trik kojim se manje više pravilno služe iz početka i koji savjetujemo početnicima, da ženku patke prepozna po tome s kojim je mužjakom. Patke se vrlo rano, puno prije sezone gnježdenja, počnu dijeliti u parove i mužjaci ne napuštaju ženke. I čak i kad je miješano, ja to možete vidjeti dvojce koji plivaju zajedno, u svakom slučaju, onda prema mužjaku raspoznajete ženku. Naravno, sve ženka se razlikuju i s vremenom ćete zaključiti da to i nije toliki problem, ali iz početka su sve smeđe i mimikrične. Patka zviždara nije rijetka patka, ali bude uglavnom u većim jatima, na većim vodenim površinama. Može se vidjeti od ribnjaka u kontinentskoj Hrvatskoj do recimo ušća Neretve, Vranskog jezera, ali uglavnom na većim vodenim površinama u većim jatima, znači po nekoliko stotina pataka zviždara zajedno je sasvim normalan i običan prizor. Anastrepera je nešto rijeđa patka, kod koje mužjak uvjetno rečeno najmanje izraženo obojen od svih mužjaka pataka, nekakve jednostavno
smeđa sive boje. Dosta interesantan uzorak koji ima na prsima nekakav izmramorirano bijelo-crni uzorak, po tome ga se možda i najlakše prepoznaje. Ženka isto tako je mimikrične smeđe obojenosti, ali nešto kraća, recimo kljuna i kao i mužak. Naravno, vidjet ćete da su ženke pataka jednakog oblika kao i mužac, jednakog profila, jednake dužine kljuna i slično, samo su drugačije obojenosti i s vremenom sa uvježbavanja determinacije će vam postati oblik patke možda čak i važniji od obojenosti. Ovo je također jedna relativno česta patka u toku zime, nikad nije prisutna u većem broju, možda nekoliko desetaka zajedno, također s drugim patkama se hrani se nešto pličoj vodi ili se drži dalje od drugih pataka. Hrvatski narod za ovu patku je patka kržulja, anas kreka je latinski. Kržulja je u principu znači kržljava patka, to je naša najmanja patka veličine goluba i kržulja i dolazi doslovno od kržljave, znači sitne patke. Dosta je popularna u lovu jer se smatra da najbrže leti i najteže je pogoditi od ostalih pataka, zato ima više narodnih naziva. Mužjak je isto, nije toliko šareno obojena, ali glava je dosta prepoznatljiva u ovoj kombinaciji sa kestenjastom i zelenom bojom. Kao što ste primijetili na prethodnim ženkama, ako ste primijetili, naravno i ova ženka ima malo ogledalo na krilu, u ovom slučaju zelene boje. Ta ogledala na krilima ženki se puno bolje vide u letu. Kad ptica ima sklopljena krila, vide se nešto slabije, ali sasvim dovoljno. To je par primarnih pera, farbanih. Nisu primarna, sekundarna. Da. Ove četiri vrste iz roda Aitija sam stavio na jednu stranicu, ovako zajedno. Iako u prvi tren ne izgledaju toliko slične, ženke znaju biti jako zbunjujuće, i naročito što zimi često promatramo lošim vremenskim uvjetima i kada zamaglite malo ove boje, kad je nekakva magla ili oblačno vrijeme ili daleko na moru, kad vam postanu nekakve sve sive, zna ih biti dosta teško razlikovati. One u principu nemaju te kombinacije zelene boje, kričavo, plave, nešto poput drugih pataka, baš zbog toga je pri slabije vidljivosti se i slabije vide njihove boje. Naravno, neke oznake postoje, na primjer, ova leđa kod ove patke su uvijek siva, za razliku od ove slične patke, znači patka crninka, ima uvijek siva leđa mužak, za razliku od mužaka krunate patke koja ima tamna leđa. Krunata patka mužak ima krunicu koja se ne mora vidjeti uopće ili ne mora imati zime. Ženke im znaju također biti slične, naročito što ova variabilna bijela oznaka iznad kljuna ne mora uvijek izgledati ovako. Zna baš biti da se ne možete odlučiti da između te dvije patke, ali ima tog bijelog jako malo ili ne. Ako uzmemo u obzir da među patkama postoji puno hibrida, križanaca dviju vrstu, to još dodatno više zakomplicira priču. Ove patke iz roda Aitija možemo u grubo podijeliti na one koji su više crno-bijele i one koji su više kestenjasto-smeđe, mada to je onako relativno uvjetno, zato što se to u prvom redu odnosi na mužake. Interesantno je recimo kod mužjaka patke njorke, ovo je jako, jako svjetlo oko koje se jako dobro vidi, čak i na dosta velikoj udaljenosti ističe se na samoj patci. Sve četiri vrste se mogu zime vidjeti u Hrvatskoj, s tim da je glavata patka najčešća. Patka crninka se može vidjeti skoro samo na moru, na primjer sjeverni dio Dalmacije, znači uglavnom između Zadra i Paga, to je najveća koncentracija te patke u Hrvatskoj zimi. Jedino zimi se može vidjeti, ona nije naša gnjezdarica. Sve ostale tri su naše manje, više malobrojne gnjezdarice, ali se mogu vidjeti i zimi. Ostale, ovo su sve patke ronilice koje se mogu hraniti na većim odvorenim površinama za ranja. Smatra se da zaranjaju negdje do 4 metra dubine i to im je sve iskoristio. Znači, one se ne hrane samo u plitkoj vodi i ne hlane se tako da zaranjaju prednji dio tijela tako da im rep ostaje viriti iznad vode, već one u potpunosti zarone i onda izrone nekoliko metara dalje. Kod ovih pataka ima također još nešto. Aitija ferina, glavata patka, koja je kod nas redovna na zimovanju i dosta rasprostrana na zimovanju,
je vrsta koje brojnost u Europi pada i ne zna se koji je točno razlog i zbog toga postoji potreba da se malo bolje prouči demografska slika, znači struktura, u ovom slučaju struktura spolova, jer se to jako jednostavno može pronaći. I zbog toga se ove godine na zimskom prebrojavanju očekuje od svih brojača ptica, volontera, da pokušaju što je moguće boljoj, što većoj mjeri razlikovati mužjake i ženke, tamo da je vidljivost dovoljno dobra. Naravno, nemojte pokušavati razlikovati mužjake i ženke tamo da vidite na daleko, jer nećete biti točni, onda su puno lakše ćete izdvojiti mužjake iz grupe, a onda ćete pisati za ono što, za jedno su sigurno mužjaci, za ostalo su ženke, a možda i nisu. Pišite za one gdje sigurno vi razlikujete i mužjake i ženke. Naravno, to se radi na cijeloj europskoj razini, postiće se dovoljan uzorak ako pišete samo ono što je sigurno. Dakle, kod glavate patke i tjeferine s ove godine, to je obavijest sasvim nova od Vetlanca, ove godine ćete probati, nadam se, prebrojati odvojeno mužjake i ženke. Ovo je isto jedna patka iz roda Bucefala, znači iz roda koji do sad nismo spominjali, Bucefala clangula, koja je rasprostranjena zimi, ali nije nigdje previše česta. Možemo uglavnom vidjeti u malom broju, po nekoliko jedinki, možda na većim vodenim površinama, akumulacijskim jezerima, ribnjacima. Mužjak je jako karakterističan sa zaobljenom glavom, kratkim kljunom i velikom bijelom točkom na bazi kljuna ili ispred oka. Ženka nije toliko karakteristična, osim u tom obliku koja je jako zdepasti kratke glave. Hrvatski naziv za ovu vrstu je patka batoglavica i to vam jako dobro opisuje naziv ove vrste. Ovo je još jedna od pataka ronilica koje zaranjaju potrazi sa hranom. Ali mislim da je ovo vrsta koja se s ničim ne može zamijeniti, naročito ako vidite ovu bijelu točku kod mužaka. To vam je sasvim dovoljno. Druge vrste iz roda Bucefala se ne bilježe u Hrvatskoj. Ovo je također jedna vrsta, jedini predstavnik svog roda u Hrvatskoj, Neta rufina, patka gogoljica, s jednom neobičnom, jako masivnom, odnosno okruglom glavom i crvenim kljunom, barem mužjak. Ženka također ima isti oblik glave sa jako podignutim čelom. Ona je rijetka gnjezdarica Hrvatske, uglavnom na šarskim ribnjacima, prisutna je u toku zime, također u malim brojima, nigdje nećete vidjeti od nekoliko jedinki zajedno, iako ih možete na neki način vidjeti bilo gdje, od većih vodenih površina na moru pa do ribnjaka u kontinentu. To je također jedna od pataka ronilica. Jedna vrsta koju većina vjerojatno nije vidjela, zato što je dosta specifična u svom izboru mjesta za zimovanje, je patka kulašica, Melanita fusca. Mada je to kod nas redovna zimovalica, ali uvijek se zadržava samo na ušćima rijeka, na ušćima većih rijeka u more. I često se pritom hrani dosta daleko na moru, može se udaljiti, recimo, za naše uvjete je to dosta i kilometar od samog ušća rijeke. Tako da, recimo, koliko god se u Hrvatskoj rijetko viđa, ako odete zimi na ušće Neretve i detaljno teleskopom pregledavate more ispred ušća, sigurno ćete je vidjeti. Tako isto ima mjesta gdje se redovito ili bar povremeno zadržava ispred zapadne obale Istre, ili sjeverni dio Dalmacije, ali uvijek je na tako nekoj bočatoj vodi na ušćima većih rijeka. Postoji njoj dosta slična vrsta, crna patka, koja nema nikakve bijele oznake, već je potpuno crna. Ona je kod nas jako, jako rijetka zimi, manje od 10 opažanja u zadnjih 50 godina. Ovo su također dvije vrste pataka, mada tako ne izgledaju. Ovakav dugačak kljun sa kukicom na vrhu odaje da su u pitanju ribojedi. Međutim, oni nisu ništa drugo nego jedna skupina pataka koja se prilagodila na ronjenje ribom. Naravno, ako rone ribom, ako love ribu, onda moraju dobro i roniti. Dvije su vrste, sasvim, bar u Hrvatskoj, sasvim različitog izbora staništa. Jedna vrsta je Mergus serator, koja nama zimi dolazi sa sjevera i prezimljava na Jadranskoj obali, pritom se zadržava uvijek u zaklonjenijem moru. Naprimjer, nekakve uvale u sjevernoj Dalmaciji, uvale na Rabu, na zapadnoj obali Istre. Znači, uvijek je nekako zatvoreno more sa manjim valovima. Vrste su relativno slične. Ženke su u kombinaciji smeđe i sive boje, smeđa glava, sivo tijelo. Mužjaci su u blještavo, ne znam koliko možete vidjeti na projektoru, blještavo zeleno-crne glave.
I jedna i druga vrsta imaju crveni kljun, što da je kljun kod velikog ronca puno deblji u bazi i cijela ptica je veća i masivnija. Veliki ronac je ptica slatkovodnih staništa koja se kod nas ne bilježi na moru. Imamo dva odruč... U Hrvatskoj su dva odvojena područja gnježdenja. Jedno područje je rijeka Cetina gdje se gnjezdi na akumulaciji peruča i drugo područje je rijeka Kupa gdje se gnjezdi u strmim obalama. Moguće da je u novije vrijeme se proširio i na neke druge veće rijeke u tom dijelu Hrvatske, znači pritoke Save. Međutim, to nije još zabilježeno. Te vrste su stanarice, zato što vodotoci na kojima se one gnjezde nikada ne zamrzavaju. Bar znači u našim okvirima su stanarice. Međutim, obe vrste je doduše rijetko moguće vidjeti na većim slatkovodnim površinama. Od ribnjaka u Slavoniji, ja recimo osobno sam imao priliku promatrati velikog ronca u jezerima u Maksimiru i onda sam pretraživanje podataka i razgovorom sam drugim promatračima ptica zaključio da u biti ta vrsta nije nikad promatrana bila prije na Maksimiru, mada tamo puno ljudi dolazi. Znači, to su ptice, one isto tako prelječu preko kontinenta, možemo ih vidjeti bilo gdje. Ovo gdje se uglavnom viđaju nekako pravilo, ali izuzeci naravno uvijek postoje. Ovo je jedna patka koja nije pripadnik evropske divlje faune, to je jedna južnoamerička patka koja je kod nas također domaćena, znači druga udomaćena patka, Kairina moskata ili mošusna patka. U narodu se najčešće upotrebljava naziv kineska ili pekinška patka, što ne bi trebalo biti zato što je vrsta južnoamerička po porijeklu i ne znam zašto bi se zvala kineska. Međutim, naš narod ima tu potrebu da sve egzotične stvari i nepoznate naziva kinesko ili japansko, tako da je ova južnoamerička vrsta nepotrebno i nepravilno dobila naziv kineska ili pekinška patka. Izvorni oblik ove vrste je potpuno crn, a uzgoju može biti od potpuno crnog do ovog najčešćeg oblika crnog-bijelog, pa sve do potpuno bijelog. Ono što uvijek karakterizira ovu vrstu, nebitno da li mužjak ili ženka, je crvena koža na licu. Kod mužjaka je to puno izraženije, čak ima i veliku crvenu kvrgu iznad kljuna. Kod ženke je ta koža bljeđe crvena, ali je također uvijek prisutna. Ovo su dosta velike patke, po veličini negdje recimo između divlje patke i guske, a i dosta ih ljudi ekstenzivno drži, tako da se udaljavaju i mogu se i zadržavati na vodenim površinama daleko od naselja, i to je vrsta za koju redovito dobivamo upite za determinaciju, budući da ne postoji u ključevima za determinaciju, jer je to ipak udomaćena patka. Zato smo ih stavili na prezentaciju. Naš narod jasno razlikuje patke, guske i labudove, osim nekoliko vrsta kojih su zbunjujuće iznimke, međutim one su biološki gledano sve jedna skupina, iako su blisko srodne, razlikuje ih samo veličine. Najveći u toj skupini su naravno labudovi. Kod nas je redoviti crveno-okljuni labud koji je prisutan cijelu godinu. Ta vrsta se u Hrvatskoj počela gnjezditi tek prije negdje 30-ak godina i vrlo brzo se proširila sa sjevera, znači prvo od Međimurske županije, sada već se gnjezdi na nekoliko lokaliteta, recimo po Dalmaciji, znači u južnoj Hrvatskoj. Prednost kod ove vrste što se može gnjezditi u neposrednoj blizini ljudi i ljudi će još dodatno ih hraniti. Ali osim tih jedinki koje se kod nas gnjezde i zadržavaju cijelu godinu, imamo još veliki broj labudova sa sjevera koji dolaze uglavnom u kontinentsku Hrvatsku, tako da nije neobično vidjeti. Naručno na ribnjacama brojnost je od nekoliko stotina labudova na jednoj jedinoj tabli ribnjaka. To se redovito događa skoro svake zime. Postoji još jedan labud koji se viđa u Hrvatskoj, to je žutokljuni labud, cignus, koji je puno rijeđi, vjerojatno se opaža svake zime, ali pojedinačne jedinke je uglavnom prikriveni, odnosno mogao bi, možda čak su to izgubljene jedinke u jatima crvenokljunih labudova. Treća vrsta labuda koja se može vidjeti je mali labud, mislim da je u Hrvatskoj zabilježen samo jedan put. Dakle, u toj skupini sa patkama i labudovima dolaze još i guske. Guske su srednje velike u toj skupini i ono što je karakteristično za guske je da vole biti u mješovitim jatima. U Hrvatskoj su najčešće tri vrste gusaka. Anser albifrons lisasta guska, Anser
fabalis, guska glogovnjača, i anser, anser, siva guska ili obična naša divlja guska. Sve ostale vrste gusaka su jako rijetke. Ovdje je prikazana fotografija jednog takvog mješovitog jata u kojem vidimo guske sa jako tamnom glavom i kljunom koji je pretežno taman, i vidimo guske sa recimo svijetlim rozim kljunom i velikom bijelom plohom na čelu. Hrvatski naziv za takve bijele oznake na čelu, nebitno da li je to kod guske ili kod psa ili kod konja, ne samo na čelu i na prsima, je lisa. I zato je narodni naziv ove vrste lisasta guska. Ta bijela oznaka može biti veća ili manja, naročito kod mladih ptica nije dobro razvijena, i guska, determinacija mladih gusaka zna biti dosta zbunjujuća, naročito što ih uglavnom vidimo ovako mješovitim jatima, pa moramo svaku pojedinačno pogledati. Guske su dosta plašljive, naravno njih se jako puno i lovilo, u zadnje vrijeme bi se u principu trebalo manje loviti zato što je samo jedna vrsta koja se lovi, odnosno dvije, ovisno kojoj državi, međutim još uvijek su plahe i često polječu kada im na poljoprivrednim površinama pokušate prići na bliže od 200 metara, cijelo jato se već diže i odlječe. Osim ovih dvije na fotografije koje sam tu prikazao, znači lisasta guska Anser albifrons sa bijelim čelom i guska glogovnjaca sa tamnom glavom i kljunom koji je većinom tama, postoji i treća najčešća gusta, je Anser anser siva guska. To je jedina guska koja se gnjezi u Hrvatskoj i prisutna je prisutna je zimi potencijalno po cijeloj Hrvatskoj, ali ta osobina gusaka da se zimi drže u velikim jatima koji se međusobno čuvaju, odnosno uzbunjuju na opasnost, je razlog do koje guske nikad nećemo vidjeti svugdje raštrkane, uvijek su na određenim područjima. Za jakih zima te, odnosno za jako hladnog vremena, guske se spuštaju prema moru, tada ih možemo vidjeti na poljoprivrednim površinama primorskih krajeva. I isto tako guske su jako, njima zima ne smeta toliko, one znaju krenuti u proljetnu sobu već u drugom mjesecu, čim malo zatopli, one već kreću na sjever. Ovu gusku sam također stavio na prezentaciju, ona je jako rijetka u Hrvatskoj, opažena svega nekoliko puta u zadnjih 50 godina, zato što je vrsta koja brojnost opada, teško se bilježi, i ono što je veliki problem, uglavnom strada slučajno od lova, zato što je se ne razlikuje od velike lisaste guske. Anser albifrons, ovo je u slučaju to Anser erythropus, mala lisasta guska. Ona se od velike lisaste guske, ako mogu vratiti jedan slajd, ovo su recimo velike lisaste guske, one sa bijelim čelom. Od lisaste guske se razlikuje po manjem kljunu koje više rozi i općenito je cijela guska, ova Anser erythropus, manja guska, vrat je kraći, noge su drugačije obojene, neobično ovako, dosta neobično općenito kod ptica da su noge sasvim drugačije boje nego kljun, da su noge ovako nekakve narančaste, a kljun da je rozi. E, upravo ta guska se opaža u jatima lisaste guske i zbog toga i nastrada, ne znajući, a naše znanje o populaciji ove vrste je dosta slabo. Na tu vrstu bi isto trebalo pripaziti i bilo koje opažanje ili moguće opažanje prijaviti. Nažalost, većina opažanja ove guske dolazi iz detaljnog fotografiranja jata, gdje se kasnije kući na kompjuteru detaljno pregledava glava po glava i onda se, vidi ova jedna neobična, onda se zaključi da je u pitanju jedna mala lisasta guska u jatu od nekoliko tisuća drugih vrsta gusaka. Postoje još i rijetke guščarice, ovdje sam izabrao vrste, znači, koje se jako rijetko opažaju kod nas, možda budete imali sreće da ih vidite na zimskom prebrojavanju. Stavio sam tri dosta karakteristične. Clangula hiemalis ili patka ledara, koja je kod nas rijetka zato što su joj zimovališta puno sjevernije u Europi. Kod nas samo mali dio populacije dođe i ne svake godine, ali to je ptica koja je sjevernije u Europi sasvim normalna zimovalica. Tadorna, utva, je vrsta koja bi se mogla početi gnjezditi u novije vrijeme u Hrvatskoj u solanama, gdje postaje sve češća i češća i ona se uglavnom paža na moru, mada je također možete očekivati na slatkovodnim površinama u kontinentu. Branta ruficollis, riđovrata guska, je jedna malobrojna guska, globalna populacija koja je svega nekoliko desetaka tisuća parova. Interesantno kod te vrste, i zbog čega se ta vrsta
smatra dosta ugroženom je što je cijela populacija zimovala u relativno malom području na ušću Dunava, uz još nekakva manja zimovališta na Kaspijskom jezeru. I ono što je interesantno, u zadnje vrijeme se primjećuje da ih sve više i više zimuje u Panonskoj nizini. Među ostalima i kod nas se primjećuje skoro redovno u istočnoj Slavoniji. To je jako karakteristična ptica, to stvarno svako može prepoznati. Ljudi koji uopće ne poznaju ptice vam znaju pronaći u ključu kad listove, pokazate, ovo smo vidjeli. Dakle, ne treba. Možda smo ljudi, s obzirom da imamo još dosta vrsta. Da, imamo. Da li ljudi trebaju pauzu? Slobodno recite. Ja sam onako planirao... Možemo napraviti pauzu za pitanja, ako želite. Ako neko odmah sad ima pitanje, bi sačekali do kraja prezentacije. Može. Dakle, sad smo vidjeli sve patke, labudove, guske, kojih ima naravno jako puno. Sad se prebacimo na jednu sasvim drugu skupinu ptica koje se hrane kukcima ili ribama. Naravno, u zimskom periodu se hrane uglavnom ribama. Cijela ta skupina se sastoji od vrsta sa ovako jednim ušiljenim kljunom. Ova vrsta prva na slajdu je jedna od najčešćih ptica zimi na vodenim površinama, mada tako na prvi tren ne izgleda. Tachybaptus ruficollis, mali gnjurac. Razlog zašto je ta ptica tako mnogobrojna, a ne izgleda, je to što je prisutna svugdje u malim brojevima. Na bilo kojoj vodenoj površini, ribnjaku, jezeru, nezaleđenoj rijeci, melioracijskom kanalu, kroz polja, u Dalmaciji, kontinentu, gdje god voda nije zaleđena je ta vrsta prisutna. Međutim, on nikad ne živi u većim jatima. Vidjeti više od 3-4 jedinke je već rijetko, a kamoli jata od nekoliko desetaka, to kod ove vrste uopće ne postoji. Ova vrsta također ne drži se toliko otvorene vodene površine, već se uvijek pokušava zadržavati negdje u blizini zaklona. I čak kad se roni i hrani na otvoreno vode, uvijek je to do nekoliko desetaka metara od nekakvog tršćaka, nekakvih vrba i sl. Interesantno za ovu vrstu, a i za puno drugih iz te skupine, za razliku na primjer od pataka i liski, ona neće pokušati, odnosno neće bježati od ljudi tako da poleti, već će zaroniti i izroniti na sigurne udaljenosti u nekakvom zaklonu vegetacije. Jako često nećemo ni vidjeti gdje je mali gnjurac, a i ostali gnjurci gdje su izronili. Ono što jeste zanimljivo za ovu vrstu, da veliki dio populacije zimuje na melioracijskim kanalima u poljima. To su relativno uski kanali, kanal širine vodene površine manje od 2 metra je sasvim dovoljno za ovu vrstu da bi se hranila, a to su staništa koja zimi niko ne obilazi, a kad pogledate kolike su stvarne dužine u tih melioracijskih kanala, onda možete zaključiti koliko puno ih se u biti može na takvim mjestima zadržavati. Ovo je naš najprepoznatljiviji gljunac, puno veći od malog gnjurca, puno vitkiji, dužeg vrata i ovog markantnog izgleda sa kukmom, koja se u toku sezone gnježdjenja vidi puno više. Naravno, ovdje je prikazana fotografija kako ta ptica izgleda zimi. Čubasti gnjurac, osim čube, odnosno kukme koja je usmjerena prema nazad, ima i jaki kljun poput bodeža i ovaj oblik gdje stoji sa vratom u obliku nekakvog slova L, sa jako oštrim kutovima, dosta karakteristično. Također ta crno-bijela kombinacija. Vrsta je zimi jako rasprostranjena na svim većim vodenim površinama, uključujući akumulacije, veće rijeke, ribnjake, tako da ga uopće nije problem vidjeti. Većina vas će, ako izabere neko veće vodene tijelo, će imati priliku vidjeti ovu vrstu. Također se ne zadržava u jatima, eventualno nekoliko jedinki zajedno, ali također koji ne plivaju blizu jedna druge, uvijek se drže nekom razmaku jedna od druge. Naravno, hrane se aktivno ribom i ne bi ni mogle funkcionirati u jatima. Ovo je jedna vrsta koja je zimi puno češća na morskim površinama nego na slatkovodnima i puno je češća u Dalmaciji, odnosno u cijelom primorju nego u kontinentu. Uglavnom se drži zatvorenih uvala ili nekakvog mirnijeg mora gdje je manji problem valova, međutim, pri tome to mogu biti sasvim vanjski otoci kao na primjer uvale na Kornatima ili Dugom otoku.
to također ove vrste nije problem, tamo ona redovito zimuje. Ova vrsta je nalik malom gnjurcu, također je sitna i ovako kompaktnog oblika, međutim, za razliku od malog gnjurca, to su za ovaj slajd, koji je uglavnom smeđo i smeđe bijeloj kombinaciji. Crnovrati gnjunac je više u crno-bijeloj kombinaciji, tako da i čak kad vidimo pri slaboj vidljivosti, se moramo samo odlučiti da li je ptica koju vidimo više smeđa ili prljavo smeđa ili je više crno-bijela. Osim te oznake, također ako imamo priliku vidjeti i kljun, ovaj oblik kljuna je jako karakterističan kojem je donja čeljust na taj način savijena, da kljun izgleda kao da je malo savijen prema gore. To je jako neobičan oblik za kljun i to u principu, ako uspijete vidjeti da je kljun izgleda kao da je malo savijen prema gore, to je sigurno da je crnovrati gnjurac. Podiceps grisegena, riđogrli gnjurac, ovo je naravno ptica u zimskom ruhu, sada nema riđogrlo, sada je jednostavno smeđe bijele obojenosti, je jedan isto naš rijetki gnjurac, malobrojno ga se viđa, iako je kod nas jako malobrojna gnjezdarica, ali zim je također malobrojan. On se za razliku od velikog, odnosno čubastog gnjurca, razlikuje u nešto kompaktnijem obliku, kraćem vratu, i po obliku, po formi je negdje između ovih malih gnjuraca, crnogrlog i malog gnjurca, i između čubastog gnjurca. Zimi smo za ove vrste jako često zakinuti za nekakvo prepoznavanje oznaka u boji, samo po obliku, po tom polukompaktnom obliku možemo zaključiti da je to riđogrli gnjurac. Između ostalog, ako već vidimo nešto od boje, možemo vidjeti da je čubasti gnjurac ima puno više bijelih oznaka i zbog toga ptica izgleda puno svjetlija nego riđogrli gnjurac. Toliko vidimo u zimskom ruhu, osim oblika. Interesantno, sada smo imali nedavno predavanje na Vranskom jezeru gdje sam ovu vrstu relativno zanemario zato što je jako rijetka i prva vrsta koju smo vidjeli na Vranskom jezeru je bio riđogrli gnjurac i kolega pored mene koji već godinama promatra ptice je bio zbunjen i pita nas, koji je ovo gnjurac? Ovo je nešto čud. Ptice su naravno, ne poštuju pravilnosti kako bi ih mi zamislili. Svugdje je moguće da vidimo nešto. Gnjurcima slične, sa istim takvim kljunem poput bodeža, su pljenori, znači rod gavija. Kod nas su prisutne 4 vrste, ali su od toga 3 vrste jako rijetke. Jedna jedina vrsta je redovna na zimovanju, gavija arktika, crnovrati pljenor. Pljenori se razlikuju od gnjuraca, kojima su relativno slični, po puno masivnijem tijelu i to su puno veće ptice. Također, pljenori kod nas su skoro isključivo morske ptice, koje se zadržavaju u zaklonjenim uvalama, mada znaju izaći više na otvoreno more nego većina vrsta, sličnih vrsta. One su u svom izvornom staništu, tamo gdje se gnjeze, to su vrste koje se uglavnom gnjeze na slatkoj ili bočatoj vodi, kod nas su skoro isključivo na moru. Ovo je također jedna vrsta koja se puno manje bilježi u zimskom prebravanju ptica nego što je stvarno ima, jer je raštrkana u malim brojima po moru. Nikad nećete vidjeti više od 5 jedinki zajedno, a recimo područje koje se zimi malo obilazi, to su sve uvale u cijelom Velebitskom kanalu, u principu sve od rijeke pa do Starih grada pa Klenice. U većini tih uvala se može pronaći neki od crnoglinih pljenora koji tamo zimuje, međutim pravi broj nam je nepoznat jer nikako da počnemo detaljno prebrojavati te uvale jednu po drugu. Veliki je istraživački napor, a u biti mali broj ptica koji bi se tako zabilježio. U svom slučaju, koliko god se vrsta rijetko viđa, zimujuća populacija u Hrvatskoj vjerojatno iznosi i više stotina jedinki. Na ovom slajdu sam stavio sve tri vrste vranca, kako ih narod često naziva kormoranima, zato što su dosta slične, naročito su slični morski vranac i veliki vranac. Na ovoj lijevoj fotografiji su prikazane obe vrste, međutim, kao što se i tu jasno vidi, veliki vranac je puno veća ptica, puno debljeg i masivnijeg vrata, veće glave, puno debljeg kljuna i jasne žute grlene vrećice koje kod morskog vranca ne postoji. Odrasle kod ovih jedinki su i potpuno crne, s tim da veliki vranac ima i jasne bijele oznake. Na stražnjem dijelu tijela, odnosno iza baze nogu i na glavi.
Interesantno kod morskog vranca da je to isključivo morska ptica koja se nikad ne bilježi na slatkoj vodi, čak i na rijekama koje ulazi u more, ta vrsta ne ulazi u te rijeke, mada bi u teoriji mogao, ta vrsta uvijek izbjegava slatku vodu. Još jedna interesantna stvar kod te vrste, što je to jedina vrsta koja se u toku našeg zimskog prebrojavanja gnjezdi. Naime, morski vranac počinje u našim uvjetima sa gnježdjenjem već u 12. mjesecu, u prosincu. I tada su već prve jedinke koje inkubiraju, koje sjede na jajima. Prvi mladunci napuštaju gnjezda već u veljači, u drugom mjesecu. Jako neobično. Tako da će nam morski vranci uglavnom biti koncentrirani u razdoblju zimskog prebrojavanja na kolonijama gdje se gnjezde. Odrasle jedinke, dok nedorasle jedinke možemo u principu vidjeti na raznim morskim staništima, uključujući i gradske luke. Morski vranac je zimi prisutan na većini naravno, ali potencijalno na svim slatkovodnim i morskim staništima u Hrvatskoj. Podjednako ih možemo vidjeti na šaranskim ribnjacima, akumulacijama, veliki vranac. Podjednako ih možemo vidjeti na šaranskim ribnjacima, velikim rijekama, akumulacijama, otvorenom moru, morskim uvalama. I ono što je isto zanimljivo za tu vrstu, jako često na zimovanju prisutan u lukama, čak u lukama velikih gradova gdje se odmaraju na bovama, odnosno na čamcima. Nešto poseban u toj skupini je mali vranac, puno sitniji, puno kraće kljuna, koji, znači opet je taj oblik kljuna kukasti i nalik drugim vrancima, ali cijela ptica puno sitnija i kompaktnija sa razmjerno nešto dužim repom. Mali vranac je u Hrvatskoj cijelu godinu lokalno prisutan. Cijelu godinu se može viđati na ušću Neretve i na Vranskom jezeru sva. I blago nešto bližoj okolici. Naprimjer, jedinke sa Vranskog jezera se viđaju na širem zadarskom području, sve od Krke pa do Starigrad pa Klenice, a jedinke sa Neretve se u principu nemaju gdje drugo vidjeti, ne postoje slatkovodna staništa u blizini. Mali vranac je skoro isključivo na slatkoj vodi, ali može biti na moru u neposrednoj blizini slatke vode, kao na primjer uz Vransko jezero ili na moru na ušću Neretve. U kontinentu je ova vrsta jako rijetka, mada bi se vjerojatno dokazalo da je redovita zimovalica na Dunavu uz dovoljno mnogo promatranja. Ako se sjećate prvih slajdova, je bila skupina ptica koje ne mogu plivati, imaju dugo noge, stoju uvijek u plitkoj vodi iz rub vode. Pravi primjer takve skupine su čaplje. Čaplji ne postoji puno vrsta, jedan dio tih vrsta su prave selice koje kod nas nećemo vidjeti zimi, a ove koje vidimo zimi ćemo vidjeti svugdje zato što su one najuočljivija skupina. Velike su, dugo noge, ne sakrivaju se u vegetaciju, barem ove koje kod nas zimuju. A naročito ove dvije vrste koje su potpuno bijele, njih vidite iz daleka. Interesantno je da od ove tri vrste za koje smo se odlučili prikazati kao najznačajnije, jedine koje se redovno mogu opažati zimi, siva čaplja i velika bijela čaplja, koje su skoro identično velike, razlikuje ih samo obojnost, dakle bijela je naravno potpuno bijela sa žutim kljunom i siva je sive boje sa crno-bijelom glavom, dok postoji još jedna mala bijela čaplja koja je opet potpuno bijela, ali znatno manja od velike bijele čaplje, upravo kao što vidite na ovoj fotografiji. Znači, za čaplje je determinacija vrlo jednostavna. Da li je velika poput sive, sivu nemate s čim zamijeniti, ili je puno manja od te sive. Interesantno, i mala bijela čaplja ima i drukčiju obojnost kljuna, i ono što se ne može vidjeti na ovoj fotografiji, mala bijela čaplja ima potpuno žute stopala noge. Recimo, na velikoj bijeloj čaplji su ta stopala noge jednake boje kao i ostatak noge. Na maloj bijeloj čaplji bi ovaj ovdje dio bio potpuno žuti i stršao bi. To se naročito dobro vidi kad mala bijela čaplja leti. Sve te vrste se potencijalno mogu vidjeti u cijeloj Hrvatskoj toku zime, ali mala bijela čaplja je zimi puno češća u primorju. Ona, da tako kažem, najslabije podnosi zimu i većina populacije se pomakne iz kontinentske Hrvatske u primorje. Ali zato u primorju redovna zima, redovna su zimovališta kao Vransko jezero ili ušće Neretve. Siva čaplja je naša najčešća čaplja i nju se
cijelu godinu, jer moramo računati, ne gnjezda čedinke može opaziti bilo gdje. Možete je vidjeti na, gdje stoji na kamenju ispod borova na morskoj obali ili nekakvom ribnjaku ili, ili koje se gnjezde po gradskim parkovima uz vodene površine. To je vrsta koju možete očekivati na puno, puno mjesta. Sad otvaramo još jednu sasvim novu skupinu. To su galebovi i naš daleko najčešći galeb prisutan cijelu godinu. Larus mihahelis, galeb klaukavac. Odrasle jedinke su prepoznatljive sivo-bijele obojenosti sa žutim kljunom i žutim nogama, dok su mlade jedinke mimikrične smeđe obojenosti sa rozim nogama. Od ove faze koje su mlade jedinke smeđe do faze odrasle ptice prođe i više od 4 godine dok dobije ovo ruho, znači postoji cijeli niz prelaznih ruha u kojima mlade ptice dobivaju sve više i više ovih smeđih krilih pera i bijelih prsnih pera. Tako da ovdje postoji cijeli niz prelaza i to je dosta zbunjujuća skupina za ljude koji ne poznaju ptice, jer im nije jasno koliko, ili često nije im jasno što je to, ili jako često smatraju da je to više različitih vrsta. Ne, to je uglavnom jedna vrsta, iako kod nas postoji i više vrsta galebova, čak do 10 vrsta galebova se bilježi u Hrvatskoj, a većina ostalih vrsta galebova slične veličine, slične oblika poput ovog su uglavnom jako rijetke ili se opažaju na staništima koji se za zimskog prebravanja ne posjećuju, to su smetlišta. Većina galebova se zimi opaža na smetlištima, odnosno deponijima. U samom Zagrebu je normalna brojnost od nekoliko tisuća galebova kroz cijelu zimu na deponiju Jakuševac. Osim ovog čestog galeba koji se kod nas gnjezdi na moru, a u zimi je prisutan svugdje od mora do gradskih smetlišta, postoji još jedan galeb koji isto kolokvijalno znamo nazivati samo mali galeb. To je u biti riječni galeb, Larus ridibundus, znatno sitniji od našeg galeba klaukavca, recimo veličine goluba, doduše vitkija ptica, koja je u zimskom prebrojavanju vjerojatno jedna od najkarakterističnijih ptica zbog jedne zanimljive oznake koju možemo nazvati kao drugo oko. Ta jedinka, ta vrsta u zimskom ruhu, neovisno da li je mlada, ovo je mlada jedinka koja ima još smeđih pera po krilima, i ovo odrasla jedinka koja su krilna pera potpuno jednolično smeđa. U jednoj i drugoj fazi ima tu crnu oznaku iznad oka, iza oka koja izgleda kao drugo oko. Znači, i to se vidi dobro u letu, kad ptica stoji jednostavno kao drugo oko i to ste odmah sigurni da je to Larus ridibundus, riječni galeb. Ta vrsta se u Hrvatskoj gnjezdi u kontinentu na slatkovodnim površinama, na primjer na ribnjacima ili na riječnim otocima, a na moru je prisutan samo zimi, znači već od jeseni, već negdje od kolovoza i rujna se oni odlaze na more i tamo prezimljavaju, proljeće se veliki broj njih vrati. I ti jedinke koje prezimljavaju na moru se uglavnom drže gradova, znači nekakvih luka, gdje se hrane na kanalizacijskim ispustima, na smeću koji ljudi bacaju kruh u more i jako rijetko se zadržavaju u biti u slobodnoj prirodi na moru. Uvijek su nekakvim, znači, antropogenim staništima. Skupina jako srodna i jako bliska galebovima su čigre. Čigre su poput, morfološki izgledaju poput galebova, ali vitkih galebova sa užim krilima, ušiljenijima, sa dužim i ušiljenim kljunom. Čigre su pravi lovci koje love živi pljen. I pljen uglavnom love tako da se obrušavaju sa visine iz leta i zabijaju površinu vode. I opažanje čigre, ako smo naravno neiskusni promatrači, jako često možemo potvrditi samo ako je promatramo neko vrijeme. I vidjet ćemo da dok relaksirajuće leti iznad površine mora na recimo 10-20 metara, u jednom trenutku se obruši i naglo zabije ispod površine vode, sasvim dovoljno da znamo da je u pitanju čigra. Ako tako opažanje vidimo u toku zime, možemo biti gotovo sigurni da je u pitanju dugokljuna čigra. Sterna sandvicenzis. Sve ostale čigre su selice koje kroz naše krajeve prolaze u vrijeme seobe ili se tu gnjezde, odnosno i jedno i drugo, a jedino je sterna sandvicenzis čigra koju možemo vidjeti zimi. Ona je
među ostalim i dosta velika za čigru. Većina vrsta čigri je manja od nje, osim sterne kaspije, koja je kod nas preletnica. Kod ove čigre, ako imamo sreće da vidimo da stoji negdje, na primjer na mulu, to se može često vidjeti, na nekom kamenju za obalu, možemo vidjeti i taj žuti vrh kljuna. Koliko god je to mala oznaka, jako često se može vidjeti, to nam je nekakav dodatni dokaz za našu dobru determinaciju. Ovo je vrsta koja se uglavnom viđa na moru i uglavnom se viđa na dijelovima gdje je more mirnije. Nekakve zaklonjene uvale, riječna ušća, gradske luke. Nije uopće teško zaopaziti u gradskim lukama. Dakle, Sterna sandvicensis. Ako vidimo nekakvu čigru zimi, skoro sigurno da je to ovo. Otvaramo samo sad još jednu skupinu onim pticama za koje smo pričali da se ponaša kao da trče po plaži. Većina iz njih iz te skupine se tako i ponaša. Ovo je jedna koja je prisutna u Hrvatskoj kroz cijelu godinu. Iako je u Hrvatskoj samo jedno gnjezdilište u gornjem toku rijeke Cetine. Zim je prisutna na morskim staništima, na položenim morskim obalama, ali uglavnom tamo gdje postoje nekakve slane močvare. Nekakve slane močvare ili jako plitke lagune. Ova vrsta je jako glasna, jako često je možemo čuti sa njenim prodornim zovom. Kao što ime govori, ima crvene noge, ima crvenu bazu kljuna. I vrsta je dosta aktivna, rijetko ćemo vidjeti da samo stoji na mjestu da se ne kreće ili ne leti. I upravo kad poleti nam pokaže jednu svoju drugu determinacijsku oznaku koja izdvaja od svih drugih čurlina, to je bijeli stražnji rub krila. A ako mi vidimo nekakvog čurlina koji poleti i ima ovako bijeli stražnji rub krila, to je crvenonoga prutka. U Hrvatskoj se ona zimuje na manje područja, uglavnom je to opet sjeverni dio Dalmacije, pa od Zadra do Paga i do otoka Raba. I uvijek su to znači slane močvare na položenim obalama. Ovo je jedna druga vrsta prutke, Tringa ohropus, crnokrila prutka, koja se, za razliku od Tringe totalnus, koja može biti u manjim jatima, uvijek viđa pojedinačno, maksimalno do možda 3-4 jedinke zajedno, ali uglavnom se viđa pojedinačno. Zanimljivo je da bira staništa, također bira staništa koja su nam dosta neinteresantna za promatranje ptica zimi. To su obale širih melioracijskih kanala, gole obale reguliranih rijeka, ili ovo kao što je prikazano na ovoj gornjoj fotografiji, nekakva betonska obala velike akumulacije. To su staništa na kojima uglavnom ne promatramo ptice zimi, a crnokrila prutka baš na takvim staništima se zadržava. Vrsta je mimikrične obojenosti, uglavnom je vidimo kada je negdje kad priđemo rubu kanala ili neka melioracija i kad poleti odlijeće od nas i tada vidimo upravo ovakvu obojenost, jako tamni prednji dio ptice, sa potpuno bijelim repom i širokim tamnim oznakama na kraju repa. I ovo je u principu dovoljno da u toku zime znate da ste vidjeli crnokrilu prutku. Postoji još jedna ptica, jedna prutka slična. Ovo je Tringa glareola koju ne viđamo u zimskom razdoblju. Još jedna vrsta koja zimuje u Hrvatskoj, znači u sjevernom dijelu Dalmacije i na ušću Neretve, ta područja koja često spominjemo, na skroz položenim pjeskovitim muljevitim obalama, uvijek su u blizini takvih obala i slane močvare, koje ptice naročito koriste za vrijeme za vrijeme plime, kada su takve obale potopljene, pa se povuku u takva mjesta sigurna, van dohvata visoke plime. To je Calidris alpina, žalar cirikavac. To je mala ptica, manja od kosa, sa karakterističnim dugačkim kljunom, kojim, kao što vidite na ovoj donjoj jedinci, probire po pjesku ili po nanosima otpada, morske trave, posidonije, slično gdje traži hranu, razne sitne organizme kojima se hrani. Ova vrsta je inače jako karakteristična u gnjezdećem ruhu, kada dobije potpuno crni trbuh, ali mi u takvom ruhu je zimi ne viđamo, naročito u siječnju, viđamo u nekakvom više ovakvom ruhu, još sivijim od ovo, malo više riđa ptica, ali uglavnom je lako prepoznamo zato što se kreće u jatima od nekoliko desetaka jedinki i nemamo prisutnih drugih vrsta koje nalikuju na njega u tom razdoblju. U osmom mjesecu, recimo, devetom je dosta komplicirano, imaju više vrsta koji su slični žalaru cirikavcu. U toj skupini čurlina, osim vrsta koji imaju dugački, tanki kljun koji služi za traženje hrane u mekom substratu kao što je pjesak, mulj ili za zavlačenje kljuna,
unanose morske trave, vegetacije, slično, postoji skupina koji imaju kratki, jaki kljun, taj kratki kljun ne mogu koristiti da bi se hranile, znači probirući, odnosno probijajući mekani substrat, to su aktivni lovci. Pluvialis quaterola, zlatar pijukavac, je vrsta koja doslovno trči polako i promatra po pjeskovitim, muljevitim obalama, gdje uoči nekakav pokret, na primjer nekakvog malog raka ili crva, i pretrči i zgrabi ga kljunom. To se kod promatranja vrste može vidjeti, samo to kretanje odaje da je nešto drugo. Da i ne vidite kljun i slično, samo to nekako energično brzo kretanje sa zastajkivanjem, pa kratkim šprintom, pa zastajkivanjem, van odaje da se vjerojatno radi o ovoj vrsti. Uz ovaj, još jedna vrsta koja je jako lijepo obojena u ljetnom ruhu, ali mi za zimsko prebrojanje vidimo ovom dosta bezličnom ruhu. Ljeti dobije veliku crnu plohu na trbuhu koja se spaja u crnu kapuljaču preko glave. Samo da i ono što nije crno postane izraženje bijelo, osim krila koje su manje više uvijek ovako obojenosti. Mi je, nažalost, zimi i odnosno u Hrvatskoj viđamo praktično samo u ovom ruhu. Ova vrsta se gnjezdi daleko na sjeveru i u nekakvom gnjezdećem ruhu je možemo vidjeti tek na kraju zimovanja kada je već obukla svoje gnjezdeće ruhu, a nije još otišla od nas. Nije još otišla na sjever. Vrsta također ima i dosta krupno oko i dosta krupnu glavu. Ovo je relativno velika ptica. Znatno veća, recimo, žalara cirikavca, čak veća je crvenokljune prutke, a i dosta masivnija. Osim one prutke, dvije prutke kojima smo pričali, postoji još jedna. Redovito koristi kamenitu morsku obalu. Jednako kao što možemo ovu vrstu vidjeti na nekakvom šljunku, pjesku, gdje gledamo druge vrste skupine čuglina, možemo vidjeti na samim škrapama po kamenitoj morskoj obali, gdje inače ne očekujemo vrste iz ove skupine. Vrsta je dosta sitna, znatno manja recimo od kosa, tek nešto veća od vrapca. Ono što je jako interesantna karakteristika, vidi se pri slabom svjetlu i što je razlika od svih drugih čuglina, je ova bijela oznaka, kao nekako bijelo rame, gdje se bijelina trbuha podiže ispred krila i radi ovu bijelu oznaku. Ako vidite pticu sa ovim ovdje bijelim, bar u našem području, znate da je u pitanju mala prutka. Ova vrsta se kod nas gnjezdi na brzim rijekama i na riječnim sprudovima, počevši od Drave pa do i nekih rijeka u Primorju, kao na primjer Zrmanje, gdje se pravih divljih rijeka, gdje se gnjezdi na nekakvim šljunkovitim otočićima bez vegetacije. Ili sa, naravno, jako malo vegetacije. Ovo je jedna skupina, sjećate se na početku kad sam opisivao da su pripadnici, da su uzete samo porodice kod ih je većina vrsta vodenih staništa. Recimo, iz ove porodice su dvije vrste. Dakle, to su šljuke. Šljuke su prepoznatljive među ostalim čuglima odmah po izrazitom mikričnoj obojnosti. To su vrste koje su prilagođene da se dobro sakriju u nekakvom suhom lišću, trsci, visokoj vodenoj vegetaciji. Od svih čuglina najviše koriste zaklon vegetacije. U ovoj skupini, osim ove dvije vrste o kojoj ćemo pričati, postoji treća vrsta, najpoznatija šljuka kod nas, to je šljuka bena ili šumska šljuka koja je lovna divljač i ona je nešto što u biti ne brojimo na zimskom prebrojavanju, ali samo zato što se ne zadržava uz vodu i na ovim staništima koje mi posjećamo. To je vrsta koja se opaža u maslenicima, borovim šumama, u nekakvim voćnjacima, u šumama otvorenog tipa. Znači, iz te skupine čuglina koji imaju dugački kljun za probiranje po mulju, pjesku, morskoj obali je jedna vrsta, cijela jedna skupina, taj način prehrane iskoristila da bi mogla živjeti u šumi, u staništima gdje onda taj dugački kljun koristi da bi prebirala po listincu, isto tako u šumskom tlu, znači tražila sitne organizme kojima se hrani. Šumsku šljuku vjerojatno nećete vidjeti na zimskom prebrojavanju, osim ako se ne udaljite pa počnete šetati po šumi ili po masleniku dalje od vodene površine. Ove dvije vrste možda vidite ovu vjerojatno, a ovo ako stvarno budete imali sreće. Međutim, nije razlog u tome da je ova ovdje vrsta jako rijetka. Razlog je sasvim drugi. Hrvatski nazivi za ove dvije šljuke su šljuka kokošica i mala šljuka.
Šljunka kokošica je nešto veća vrsta koja se uglavnom zadržava uz rubove niske vegetacije. Znači, recimo, možemo je naći u primorju uz obale, uz junkuse, odnosno šašave i sitove u barama, skroz plitkim barama ili jezercima, blatima, kako se to naziva na moru. U kontinentu isto možemo vidjeti uz kanale, ali opet uvijek je negdje u blizini vegetacije ili se hrani među samim busenovima takvih krupnih trava. U biti nije rijetka, ali češće ćemo je vidjeti ako je potjeramo nego što ćemo je ovako vidjeti. Osim ako naučimo detaljno pregledavati sami rub vegetacije. I to je sad ona skupina, ako se sjećate od početka, gdje sam naveo koliko je bitno detaljno pregledavati rub vegetacije, gdje se ovakva ptica uklopi i mi jako lako pređemo teleskopom preko nje bez da je uočimo, ali da, one su prisutne i ima ih svuda. Šljuka kozica ili mala šljuka, i još problematičnija vrsta koja je pojedinačno se opaža u toku zime i može biti prisutna bilo gdje. Ja se sjećam jedan put da sam imao prilike vidjeti malu šljuku na travnjaku ispred Nacionalne sveučilišne biblioteke, sada gdje je tamo velika fontana. Jedna se tamo hranila u travi i skrivala na onih par grmova koji su tamo postojali. Postoje fotografije interesantne na internetu gdje imate nekoliko fotografa gdje fotografiraju malu šljuku u travi i ono kao pokušajte pronaći malu šljuku, zato što je toliko mimikrična u trenutku kad legne i stisne se među travke, naročito s ovim oznakama još koji izgledaju kao nekakve slamčice, jako, jako teško je uočiti. Ali u biti nije toliko rijetka ptica, samo je jako, jako, jako teška za detektirati u prirodi. Ovo je jedna od svega nekoliko vrsta koji u Hrvatskoj imaju status nedovoljno podataka za definiranje koliko je broj na zimi. Upravo to njeno skrovito ponašanje, naročito na zimovanju, nas onemogućava da o toj vrsti znamo više. I ne samo mi, o toj vrsti se inače jako malo zna, baš zbog tog njenog ponašanja. Interesantno, kod ove šljuke, ova šljuka kokošica drži rekord, barem kod naših ptica, u dužini kljuna na ukupnu duljinu ptice. I vidite kako je to grotesno dugačak kljun. Kod ženke je nešto dulji nego kod mužjaka. Kod ove ptice vidite također iz njenih neobičnih proporcija sa jako malom glavom i debelim kljunom da je to u biti jako sitna ptica. Često se opisuje da je to ptica veličine ševe, odnosno da izgleda kao ševa sa dugačkim kljunom. Još jedan čulin izrazito mimikrične obojenosti koji se ne skriva toliko i lako ga se uočava, naročito zato što je to jako velika ptica, to je najveći čulin kojeg možemo vidjeti kod nas, veliki pozviždač, Numenius arquata. To je ptica, recimo, veličine nekakve vitke domaće kokoši sa jako dugačkim savijenim kljunom, koji se zimi zadržava u manjim jatima, od nekoliko jedinki do nekoliko desetaka jedinki. U Hrvatskoj je malo brojan i u principu su samo dvije značajnije populacije na zimovanju, jedna na ušću Neretve, jedna se drži uvala Ljubač i Plemići kod Zadra, odnosno između Zadra i Starigrad Paklenice. Postoji još i zimovališta sa manjim brojem jedinki na zapadnoj obali Istre, ili recimo u Supetarskoj Dragi na otoku Rabu, ali to je svega po nekoliko jedinki. Naravno, nije svake godine isto, ali je interesantno kako se viđa redovito na istim mjestima. Ta vrsta se u biti više hrani po nekakvim travnjacima, pašnjacima, zna jato se umiješati među ovce i hraniti gdje su i ovce, naravno ako nije pastir, ali ako nije pastir, jer su inače plašljive. Vrsta je donedavno bila dosta lovljena, ilegalno, upravo zato što je jako velika. I kod ove vrste, kao i kod većine čulina, ženka ima još duži kljun od mužjaka. I sad se pomalo približavamo kraju prezentacije. Ovo je meni jedna dosta draga vrsta za pokazati. Vanellus vanellus je bivak, vrsta koju svako može pronaći i vidjeti zbog ovog izraženo šarene obojenosti. Bijelo, crno, bijelo sa kričavo zelenim leđima. Takva je, ljeti je ta obojenost još izraženija. Ova je vrsta koja se može viđati po cijeloj Hrvatskoj i ona je opet ona priča, pripadnici te skupine, čurline su sve ptice vodenih staništa, na bivak se u biti rijetko zadržava na vodenim staništima, mada se može gnjezditi na isušenim ribnjacima.
na primjer, ali u biti je to puno više ptica oranica ili nekakvih pašnjaka, strništa i takvih poljoprivrednih, većih poljoprivrednih površina, većih ravnih poljoprivrednih površina. Zimi ga se također opaža lako i nije problem vidjeti jata od nekoliko desetaka bivaka na oranici, na golom strništu, na nekakvom niskom travnjaku. Međutim, takva jata treba jako dobro pregledati, zato što kad si date malo truda, kad ih pregledate takva jata sa dalekozorom ili durbinom, onda redovito uspijete ptica hoda među smeđim brazdama oranice. Nećete ih vidjeti, eventualno će ih izdati vivci s kojima se oni zimi druže i često se zajedno hrane. To je čisto jedan moj savjet, kad god vidite vivke na oranici ili negdje na travnjaku, na strništu, da si date malo truda da pokušate pronaći. Jako često ćete imati priliku vidjeti troprste zlatare. Znači, to su ptice koje isto radimo u ili nešto i da ste dobili kakvu novu ideju, barem na neku novu ideju na kako se više potruditi u promatranju ptica i kako uočiti možda nešto što do sad niste vidjeli. I naravno, ako netko ima pitanje, sada je vrijeme za to. Znam da si slago minjurice po tome kako se često mogu opažati, pa sad čisto ako će neko kasnije pregledavati, su tako možda i patke isto posložene? Nisu. Kod pataka je puno teže. Okay. Puno teže. Najčešća patka je Anas panterinhos, patka gluhara, i ona je sigurno prva u popisu. Nju baš namjerno stavim prvu. Ali za ostale patke više lokalno ovisi ili čak od zime do zime koju ćemo patku češće vidjeti. Okay. I jesi možda ovog bijelog ronca nervilusa preskočio slučajno? Bijelog ronca sam se mislio da li staviti ili ne, ali biti opažanje jako malo. Ima dosta takvih vrsta koje bi malo opažali. A između ostalog, ako ga neko i uspije uočiti, znači reći o čemu se radi. Ima dosta vrsta koje se u Hrvatskoj rijetko viđaju, mergelus je jedan od tih. Mislim da se također ne bilježi svake zime. Podiceps auritus je najrjeđi podiceps koji se kod nas može promatrati. Uglavnom na velikim akumulacijama u malim brojima. Ja recimo mogu reći da je na akumulaciji peruća skoro redovita zimovalica, ali to je manje od 5 jedinki na jezero dugačko 18 km. Mali su jako brojevi. I naravno, tada je u onom bezličnom zimskom ruhu, nije onako fini sa kukmama. Da. Ako pričamo o morskom vrancu, pričamo samo o podvrsti desmaresti, jer druga podvrsta niti ne ulazi u Mediteran, bar koliko se zna. Ajde, šta ste zaspali? Evo, ja bih se nekako može zanimljivo, ali se pojedan crveni bila, možda se prepozna po pljunu na gore. Da. I puno je više bijelog na vratu. Da, ali kad se gleda, recimo, teško je da zazna kulju na terenu, znači po položaju pljuna je, recimo, jedan znaka predvijen način. Da. Kogavija, ono, rijetka, bude puno više, ali... Da, možda na 50 gavija Arktika vidite jednu gaviju stelatu. Da, bude rijeđa. I onda još i ove druge dvije velike gavije, one isto imaju nešto opažanja, ali ne možemo... Predavanje je vremenski ograničeno, ne mogu uključiti toliko sve vrsta. Da. Ti položaj kljune i glave su dosta interesantni. Kao dosta ptica baš drži uvijek u jednom položaju, mada ga može namještati prema dolje i prema gore naravno, ali ima jedan položaj u kojem voli držati glavu. Dosta se lako razlikuje sa samom varušću Mirne. Mislim, 5 stalata vidio. Dosta se lako razlikuje jer gavija Arktika ima ovu bijelo polje pri kraju tijela i to se dosta dobro vidi, naravno porove kljuna kako se late dignut. A osim toga, što o čemu lijepo pišu, izgleda kao da vrat kod se late se proširi prema more.
Da. Onda prejedan... Salata ima puno više bjeline na vratu i to daje sasvim drugi. Da. Drugačiji osjećaj koliko je debljina vrata. I... Da. Salata je kod nas rijetka i čini se u biti da bi možda... Da bi možda i zaslužila recimo mjesto na prezentaciji, ali samo na osnovu pojavljivanja u sjevernom Jadranu. Pojavljivanja južnije od rijeke recimo su jako rijetka. Izgleda da dolazi samo zapadna obala Istre i rijeka i to i također. Čak i tamo je dosta malo brojnija od Gavije Arktike. Da. Redovan je točan, u istom vremenu se pokaže na istom mjestu. Jedinke ptica koje se svake godine pokažu na istom mjestu se čak računa da je to ista jedinka koja dolazi na isto područje i onda se dosta je diskutabilno da li se to uzima kao četvrto opažanje, na primjer, odnosno drugo, treće, ili se to uzima kao jedna jedinka. Ove godine prvi puta. Da. Da, onda nije isto. Onda. Ja ću samo izimao još pitanja. Dobro, onda bi ja samo napomenuo da ćemo se sad ove godine bio malo aktivnije uključiti u samo organizaciju ovog zimskog prebravanja ptica u dogovoru sa Tiborom, pa ćemo djelatnici bioma, koliko nas već bude imalo turbine na raspolaganju, odnosno teleskope, ćemo se vjerovatno smjeriti barem na jedno 4 različite lokacije u okolici Zagreba da pokrijemo ono što, mislim, što se neće biti pokriveno, pa evo imajte na umu da ćete nam se možda moćete nam se pridružiti, ali to će biti onako više radni izlet, ono, više jedan auto, par ljudi, jedan dubin i klipet koliko ptica ima, prebrojat i to je to, da znate. I to je to. Ništa, Mile, reži.